Bog dragi Raw šefovi, danas ću vam pokazati kako napraviti 3 ova prekrasna chia pudinga. I nadam se da ćete uživati u ovom videu, da ćete ostati sa mnom do kraja. Hvala svima! Ja sam Mihajla Brijak, Raw Sweet šef. Bavim se sirovom hranom već više od 10 godina. Za više informacija kliknite dolje u opisu ovog videa, a mi možemo sad krenuti dalje. Radit ćemo 3 različita chia pudinga. Prvi će biti voćni, koristimo sezonsko voće. Drugom ćemo raditi sa kakaom, znači radit ćemo čokoladni puding. I treći će biti energetski, znači više će biti suhog voća, sjemenke od konoplje i više će biti proteinski. Ovdje imamo pripremljene chia sjemenke i to nam je doza za jednu osobu za jedan dan. Znači ovdje nekakve 2 žlice, inače maksimum je do 3 žlice, znači ne više od toga za jedan dan. Stavit ćemo u posudu i u ovom receptu sad prvom koristimo sa vodom. Znači namačemo chia sjemenke s vodom. Svi vi koji ste već radili chia znate da one će nabubriti, upijaju tekućinu. Čiju možete miješati ne samo sa vodom, može biti sa bilo kojim mlijekom, tekućinom, sokom. Možete dodavati u smutije, možete ih miksati. Znači da bi se one apsorbirale uvijek ih je najbolje ili namakati ili miksati. Znači ili jedno ili drugo. Evo mi ih ovdje sad namočimo u vodu i pričekat ćemo nekakvih 10-15 minuta da one upiju ovu tekućinu i da postanu želatinaste. Znači moraju biti ono skroz puste, pudingaste, želatinaste da bi ih mogli koristiti, nastaviti koristiti dalje u receptu. Za chia puding režemo sada voće. Znači mi ćemo u ovom receptu sad koristiti ananas i jagode. Znači narezat ćemo ananas, dio ide u blender koji ćemo napraviti smoothie i dio ćemo za dekoraciju za vrh ostaviti. Znači režemo ananas. Blender. I isto tako ćemo jagode narezati. Znači kao što vidite na ovoj dasci koju koristim, znači to su napravile osobe sa invaliditetom i sudjelujemo u tom projektu gdje želimo pomoći i isto tako ćemo donirati 10 ovakvih dasci. Više o samom tom projektu možete naći dolje na linku. Nadam se da ćete zapratiti, da ćete posjetiti našu web stranicu. Chia treba udvostručiti svoj volumen. Znači uvijek mora biti puno više vode i kad se namače chia ona mora biti, evo sad je ona poduplala se, to znači da je dobra chia i da je možemo upotrebljavati. Ako stavite jako malo vode, a puno čije i ne udvostruči volumen, a napravi vam se želatina nije spremna za upotrebu. Da bi se ona apsorbirala u našem organizmu, ona mora udvostručiti volumen. Mora biti ovak ili mora biti sameljena. Znači ili je upotrebljavate u smoothie, dodajete i napravite od nje prah ili da se ukomponira da ju uopće ni ne vidite ni osjetite. Prvo sad što ćemo napraviti, ovdje smo nasjeckali voće, napravit ćemo jedan smoothie od ananasa i jagoda, svježih domaćih jagoda i zmiksat ćemo to u vodu. Znači kako su ananas i jagode pune vode, znači ne morate dodavati nikakvu tekućinu i vode. Znači one su same od sebe spustile iz voća, imamo svu potrebnu vodu. Tako. Tu nam je spremno znači voće koje ćemo dekorirati za vrh pudinga.
prvo što stavljamo u čašu ili u zdjelicu je puding, smoothie, gusti. Prvo stavljamo jedan sloj pudinga. Dodajemo čiju. Ovdje ne koristimo nikakve zaslađivače zato što svo sladilo što imate u voću. Znači prirodne šećere, tako da nema doslovno potrebe dodatnih zaslađivača. Stavit ćemo jagode nasjeckane po vrhu. I stavit ćemo malo ananasa. Nadam se to sve lijepo stopi s time i to će nam biti fino ukusno za jest. Stavit ćemo malo borovnica. Isto. I po vrhu stavljam sjeckanih miks raznih orašastih plodova. Tu sam nasjeckala malo oraha, malo badema, malo pistacija, čisto za dekoraciju, za vrh. Evo ga. I to je to. Imamo puding. Dobar tek. Krećemo sa drugim chia pudingom. Znači močimo chia sjemenke, ovdje imamo 2 žlice chia sjemenki. Stavljamo ovdje. Namačemo ovaj puta u bademovom mlijeku. Radimo čokoladni puding od chia sjemenki. Taj isto puding možete miksati u blenderu da vam se ne vide ove sjemenke kada se namoče i onda će biti onak stvarno želeasti ko puding. Pravi puding, nećete uopće vidjeti niti osjetiti chia sjemenke. Ili možete ovako ručno pomiješati kao mi sada ovdje. Ovdje ćemo staviti znači, da se chia sjemenke namoče na bubre, znači moramo udvostručiti volumen da bi bile lako probavljive i da nam postane želatina. Isto možda sam zaboravila reći, ali ove chia sjemenke možete i dan ranije namočiti, staviti u frižider i onda vam su ujutro spremne za pripremu. Možete ih ponijeti na posao ili dati djeci za školu ili nešto što god. Nije nužno čekati sa 10-15 minuta da one bubre. One su lagano počele bubriti, ali mi možemo dokle znači, sve to pomiješati. Znači dodajemo kakao. Isto pomiješamo. Znači taj kakao je dosta gorki, tako da dodajemo naravno zaslađivač. Recept možete pogledati direktno na web stranici ili skinuti na PDF-u. Znači pa ćete onda vidjeti koji smo mi zaslađivač koristili. Vidite kako on već sad sa kakaom se još više stvrdnu. Stavljamo zaslađivač. Ok, sad se ono već sve lijepo stvrdnulo. Imamo puding. Dodat ćemo prstohvat cimeta. Znači to je po želji, ko voli. Može si dodat, znači nije nužno. I zaslađivač ili koji god zaslađivač ili šećer koristite, to si isto možete individualno dodati po slatkoći kako volite. Može biti slađi, možete i manje da vam više se osjeća ovaj kakao. To je individualno, ovisi svakom od svakome. Evo, mi ćemo sad staviti u čašu staklenu ili u neku posudu. I imate spreman puding, chia, čokoladni puding. Ja ga volim jesti, ja ga jedem skoro pa svaki dan. Evo ga, malo ćemo staviti kakao nips. Čisto za dekoraciju i malo da ubijemo boju sa jednom jagodicom. I to je to. Uživajte! Evo. Idemo sa trećim receptom, radimo znači, i dalje smo na chia pudingima, znači radimo treći chia puding, radimo energetski, proteinski chia puding. Ovdje su 2 žlice chia sjemenki, znači stavljamo bademovo mlijeko, koristim opet. Možete bilo koje drugo mlijeko, napitak, bilo šta može biti, znači ne mora biti bademovo, možete imati kokosovo i ne znam,
znam, bilo koje volite po želji, znači nije nužno. Ovdje smo pripremili orašaste plodove i razno suho voće koje ćemo stavljati. Ovdje imamo brusnice, imamo ovdje datulje, stavit ćemo isto i bananu, imamo gođi, orahe, bademe, znači sam neki miks koji imate kod kuće možete iskoristiti. Ovdje smo stavili kardamum u prahu, imamo cimeta, 2 žlice maslaca od badema, konopljinih sjemenki ćemo isto upotrijebiti i zaslađivača. I to, evo ga, imamo tu sve. Sad ćemo dodati kardamum. Dodat ćemo malo cimeta. Dodat ćemo ovo maslac od badema. To imamo 2 žlice badema. Recept imate za skinuti u PDF-u ili posjetite moju web stranicu. Imate detaljan recept. Evo ga, ovo miješamo. Izgleda i fino i ukusno. Ok, ćemo staviti čilije. I što je jako dobro, čija daje taj osjećaj sitosti. Što je savršeno kod ljudi koji žele smršaviti, koji... Stavit ćemo sad malo konopljenih sjemenki. Ovako. Onda ćemo staviti ovog raznog orašastih plodova. I suhog voća, gođi, brusnica. Ovdje smo još narezali datulje i banane. Možemo još staviti na vrh banane i zaslađivača. To je znači individualno, znači ko voli može, ko ne morate. Evo ga, imamo jedan energetski chia puding, puno orašastih plodova, sjemenki. Uživajte. Dobar tek. Zapratite me i uživajte u ovim receptima. Nadam se da ćete uživati ova 3 prekrasna pudinga i jako ukusna pudinga. I da se vidimo sljedeći tjedan opet sa novim idejama i novim receptima. Hvala svima!